Ashley iz Gvatemale kaže da je vrlo ambiciozna. Da bi ispunila svoj životni san, odlučila je preputovati ocean i zaposliti se kao kuharica u Sloveniji. My biggest dream that is to win like a Michelin star. Moj najveći san je dobiti Michelinovu zvjezdicu. Znam da to mogu postići u Sloveniji, dok u Gvatemali nema mnogo mogućnosti. Bila je to velika promjena za mene, ali znam da se takva prilika ne propušta, zato sam odlučila doći. Mojoj porodici je bilo teško jer sam najmlađa, ali su rekli, znamo da moraš slijediti svoje snove pa ćemo te podržati. Ashley ranije nije čula za Sloveniju. Vrlo je zadovoljna uvjetima rada i sigurnošću zemlje. It's completely different to live there in Guatemala and also to live here. Život u Gvatemali je potpuno drugačiji od života u Sloveniji. Možemo više uštedjeti, poslati novac i tako pomoći porodici, a ovdje možemo i živjeti normalno. U Postonskoj jami sa kadrovskim pripremama za ovu sezonu počeli su već prošle godine. Procedure za zapošljavanje stranaca izvan Europe naime traju od 6 do 7 mjeseci. Situacija je katastrofalna. Kolege mi govore da kapaciteti ugostitelja nisu iskorišteni. S terasa sklanjaju stolove jer nema tko raditi. Kuhinje su na rubu kapaciteta. Čuli smo o raspoloživim kadrovima sa Zapadnog Balkana, ali je ta tvrdnja smiješna. Kažu da u dijelu regije ima 140 tisuća nezaposlenih. To ne znači da ti ljudi žele otići u inozemstvo. I u Sloveniji imamo 50 tisuća nezaposlenih. Zašto oni ne rade tu? S obzirom na to da ne trebaju ići nigdje. U Državnom zavodu za zapošljavanje iznose iznenađujuće podatke o uposlenosti na Zapadnom Balkanu. Ne slažu se da je tamošnji kadrovski bazen prazan. To je mit. To je mit. Organizovali smo informativni događaj u Sjevernoj Makedoniji u kojoj je 140 hiljada nezaposlenih. Takve su evidencije, vjerovatno ima mnogo i sive ekonomije. S obzirom na interesovanje, tamo ima potencijala. Zavod je mnenja da za neko proaktivno migracijsko politiko... U zavodu smatramo da možemo proaktivnom migracijskom politikom rješavati deficit na tržištu radne snage. To dokazuje naša aktivnost u Sjevernoj Makedoniji. Time ublažavamo taj nedostatak. Odmah bi mogli zaposliti između 3 i 6 tisuća vozača kamiona i autobusa, koji zarađuju i do 2500 eura neto, kažu u Udruženju za promet gospodarske komore. Treba se tudi zavedati da... Radnike traže i u građevinskoj i metalskoj industriji. Mnogo ih dolazi iz Balkana, međutim, čini se da je Slovenija postala odskočna daska za razvijene države, Austriju, Njemačku. Ako na zavodu raspolažu s podacima o radnicima, sa zadovoljstvom ćemo ih zamoliti za pomoć. Poslodavci najavljuju da će do kraja ove godine trebati gotovo 37 tisuća novih radnika. Težak zadatak u situaciji rekordne nezaposlenosti, koja iznosi 3,6%, dok je prosjek u Europskoj uniji 5,9%. Gašper Lubej, Al Jazeera, Ljubljana.